povijesti ili demokracije ove naše zemlje ima nekoliko prijelomnih trenutaka. Vrlo malo. Vjerujte mi, ovo je jedan od tih prijelomnih trenutaka i tako trebamo shvatiti. Ovo je trenutak kad možemo ponuditi i trebamo ponuditi svim građanima ove zemlje i svima nama optimizam, vjeru i nadu. Maknuti iz mulja i dna na koje je HDZ uspješno doveo sve nas zajedno. Okovima su okovali institucije. Okovima, onim teškim okovima su okovali građane. Sve drže u mjestu. Mi imamo svi utege oko noge i nemamo mogućnost da proplivamo. Ali vjerujte, mi ćemo proplivati. Rijeke pravde su tu i učinit će ono što treba učiniti. Vratiti vjeru svima nama u ovu zemlju, u budućnost, nadu, optimizam i u bolje sutra.